Dame i gospodo, dobar vam večer. Dobrodošli u emisiju Loto 7. Druga šansa i još bogatije kolo s dobicima i dalje čekaju na vas u našem studiju. Vrtnjom kola možete osvojiti sve do 100.000 eura. I zato čuvajte svoje potvrde o uplati, jer iako niste ostvarili dobitak u igri Loto 7, imate priliku za druge sjajne dobitke. Pogledajmo večerašnje uplate. U ovom 64. kolu jackpot sedmice iznosi 1.000.000 eura. A u igri Joker u 191. kolu jackpot iznosi 90.366 eura i 10 centi. Napominjemo, dobitak 6 plus 1 iznosi 50.000 eura. Odigraj dva Joker broja i povećaj svoje šanse za dobitak. Pogledajmo koji su nam to Joker brojevi večeras izvučeni. 2, 8, 0, 5, 2, 5. A dobitna kombinacija u igri Joker glasi 2, 8, 0, 5, 2, 5. Potraži srećku u Parkovi Hrvatske s dobitkom do 100.000 eura, jer kupnjom doniraš za očuvanje parkova prirode i nacionalnih parkova Hrvatske. Srećka za tebe, sreća za prirodu. A evo nam i prvog večerašnjeg broja, 8. Dvadeset sedam, 30, 4, 25. Devetnaest, 19 i dopunski broj je 5. A dobitna kombinacija ovog kola glasi 2, 4, 8, 19, 25, 27, 30 i dopunski broj je 5. A sada je vrijeme za poruke Hrvatske lutrije. Uključi se u nagradnu igru Hrvatske lutrije. Igraj za 3 eura i osvoji nagrade svaki dan. A 50.000 eura čekate u finalnom izvlačenju. Hrvatska lutrija. Dodir sreće. Odigraj srećku u Parkovi Hrvatske i osvoji do 100.000 eura. Kupnjom srećke doniraš za očuvanje parkova prirode i nacionalnih parkova Hrvatske. Srećka za tebe, srećka za prirodu. Hrvatska lutrija. Šta je? Nadaš se da će sve fulat? Pogodio ili ne, dobitno je. Igraj svaki dan, za sve ili ništa. Zamisli i igraj još bogatiji Eurojackpot. Osvoji milijunski dobitak i utorkom i petkom. Eurojackpot. Slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpotu igri Joker nije pogođen. Sedmica nije pogođena kao ni 6 plus 1, ali zato su tu ostali dobici. A u ovom kolu dobitna potvrda druge šanse uplaćena je putem interneta na Lutrija.hr. Iskrene čestitke svim našim sretnim dobitnicima. Evo što nas to očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot koji iznosi 90.000 eura. Dobitak 6 plus 1 iznosi 50.000 eura, dok sedmica iznosi 1.000.000 eura. Za igraj ljetnu nagradnu igru Hrvatske lutrije.
odigraj za 3 eura, prijavi se i osvajaj dnevne nagrade. U završnom izvlačenju očekujete 50.000 eura. Više informacije pronađite na internetu na stranicama Hrvatske lutrije. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Poštovani gledatelji, u ovom 64. kolu igri Loto 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 2, 4, 8, 19, 25, 27, 30 i dopunski broj je 5. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 90.000 eura. Dobitak 6 plus 1 iznosi 50.000 eura, dok je sedmica 1.000.000 eura. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Ugodan vam nastavak večeri.